Gdje si tactical dildo? Ušao nešto mi veže. Dildo. Jesi teo šum? Evo ti šum. Da. To je dobro, pa kud se vraća ovdje? Stani, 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 stani. Hajde, stani. Pazite, imam bodnike ležice svuda. Ti si je to bilo malo tiši. Kako bilo kako? Ali nek te ne bio. Pogađen! Round 2. Fight!
Nije, jedan raz. Going home.